Bok, ja sam Teja, a mi radimo sada bešamel. U istopljeni maslac dodat ćemo vrhnje za kuhanje. Ja nekad stavljam mješavinu mlijeka i vrhnje za kuhanje. I to miješamo pjenjačom, da ne zagori. Kad smo to promiješali, dodajemo brašno. Moramo ga dodavati pomalo, da nam se ne zgruda. I cijelo vrijeme miješati. Nastavljamo miješati dok smjesa ne bude glatka. U bešamel dodajemo soli. Nestajemo s miješanjem. Dodajemo muškatnog orašića. I malo popaprimo. Kad se bešamel počne zgušnjavati, skinemo ga s vatre i još malo promiješamo. Bešamel ne bi trebao biti niti prerijedak, niti pregust. Tamo negdje između. Ne bi smio sadržavati grujice, trebao bi biti glatka smjesa koja se može lako miješati pjenjačom.